51. vijećanje redovničkih odgojitelja i odgojiteljica održalo se u Ludbregu od 23. do 25. veljače u organizaciji Povjerenstva za početnu formaciju redovnika i redovnica Hrvatske redovničke konferencije. Sestra Danijela Anić, voditeljica ovoga povjerenstva, kaže da je riječ o ulaganju u rast kako bi kao odgojitelji pomogli onima koji razmišljaju o Božjem pozivu. Tema koju smo izabrali za ovu godinu nekako posebno se poklapa, možda upravo s ovim izazovima koje smo živjeli zadnje dvije godine, pandemija. Kako ponovno probuditi radost? Svi smo svjesni da je stvarno pandemija izazvala u nama određenu krizu, određene traume. I ne samo pandemija, nego i potres koji nas je pogodio. S druge strane, cijela svjetska situacija, globalna situacija, a s druge strane opet imamo i ono nešto lokalno što se među nama događa, a to su i naši međuljudski odnosi, koji su uvijek za nas jedan izazov, ali i nešto što nam nudi određenu radost zajedništva života, pogotovo kad danas pogledamo, gotovo da nema zajednice ili nekog područja u kojem radost nije na neki način u krizi. Izvanredni profesor dr. Taras Brščevski, profesor na katedri Svetog pisma Novog Zavjeta na zagrebačkom KBF-u, odgojiteljicama i odgojiteljima govorio je o radosti i nadi iz biblijske perspektive. Kazao je da je važno odgajati u radosti i pokazati tu radost koja nam dolazi od poziva, od Boga, kako bi ta ista radost prešla na druge. Ističe kako nitko neće nasljedovati Krista ako ne bude privučen tom radošću. Nada je sa svoje strane neki temelj na kojem se baziramo, to jest u kojem vidimo nešto, neku mogućnost izaći iz, to jest preći preko naših ograničenja, zahvaljujući Božoj intervenciji. Evo, kao danas postoji puno kriznih situacija, puno poteškoća, ali naša kršćanska nada daje nam vidjeti da je već Bog, što je već Bog učinio za nas. Krist nas je otkupio i sada očekujemo to ispunjenje. Profesorica Maja Jakšić, psihoterapeutkinja i specijalistica iz pastorala kriznih situacija, govorila je o situacijama u kojima gubimo radost i nadu, te što nas to dovodi do toga da pregorimo, ali i o mogućnostima da se izdignemo iz teškoća koje nam život donosi. Sestra Marta Vunak, odgojiteljica u novicijatu Družbe sestara Maloga Isusa, kao sudionica ovog vijećanja, kaže kako svijet danas pruža kratkotrajnu radost i da su mladi koji danas dolaze u samostane lovci na te trenutke radosti. Ona je jedan stav, jedno da se budim radosna, budim se jer sam dijete Božje, jer sam redovnica, jer želim drugom posredovati Gospodina kojega sam susrela. Mislim da je to jedna dublja dimenzija, jedna kvalitetnija stvarnost koju evo trebamo odgajati prvo kod sebe, a onda i kod mladih koji su nam poslani. Karmeličanin otac Zlatko Pletikosić, odgojitelj u samostanu u Remetama, rado dolazi na ove susrete redovničkih odgojitelja jer želi čuti i naučiti nešto novo. Izazova uvijek je bilo i danas ih ima također. Pa evo, kod nas je to specifično možda jer nas nema puno u Hrvatskoj, ali nam dolaze mladići iz različitih krajeva, tamo gdje i naša noga zapravo nije stupila fizički barem. U današnje vrijeme možda je preko ekrana, prije i danas preko literature, možda čak manje nego preko interneta i ekrana. Dolaze stariji, dolaze mlađi, također još uvijek i mlađi nam dolaze, iako u crkvi je tendencija, pa i u našim prostorima, da nam dolaze malo ozbiljnija zvanja, nećemo reći starija.